Održana je međunarodna konferencija malih i obiteljskih hotela na kojoj je predstavljen projekt ACOST. Ministarstvo turizma financiralo je ovaj uspješan projekt koji podiže suradnju i komunikaciju između Italije i Hrvatske. Održana je završna međunarodna konferencija na temu konkurentnost malih i obiteljskih hotela. Uz samu konferenciju naznačen je bio projekt ACOST, koji financira talijanska vlada, a djelomična potpora dolazi iz Ministarstva turizma Republike Hrvatske. Na samom početku nazočnima su se obratili novi župan Zlatko Ževrnja, dožupan Ante Šošić, Ivo Baldasar, gradonačelnik Splita i predstavnici gospodarske komore. Gosti iz Italije Francesco Silver i Paola Grigori podržali su ovaj projekt i razvoj obiteljskih hotela u Splitu. Ovom konferencijom obilježavamo završetak našeg projekta ACOST koji smo započeli prije 2 godine sa ciljem jačanja suradnje Republike Hrvatske i Italije na razvoju destinacije i destinacijskog turističkog proizvoda. Jedan od glavnih ciljeva Nacionalne udruge obiteljskih malih hotela u ovom projektu je bio ojačati suradnju između malih poduzetnika u turizmu, obiteljskih hotelijera i javne uprave na svim razinama i to na razvoju destinacijskog proizvoda i destinacijskog menadžmenta. Cilj je omogućiti produžetak sezone. Na tom razvoju će raditi i Ministarstvo turizma. Imaju određene strategije koje su proveli u Saboru. Tu je bitna stavka i razvoj marketinške oznake, jačanje Hrvatske kao turističkog brenda. Najbolji primjeri dolaze iz Sjeverne Italije, koja upravo podiže razinu turizma kroz male i obiteljske hotele. Njihova sezona traje tijekom cijele godine, što pokušava postići Hrvatska kroz ostale oblike turizma koji će privući više gostiju. Imaju jednu ulogu katalizatora turističke sezone u smislu njezinog proširenja i svakako predstavljaju onu kritičnu masu koja na tržištu predstavlja razlog dolaska više u naše krajeve. Generalno, strategija i predviđa i ove radnje koje smo već započeli, izradu i posebnog akcijskog plana i sveg ostalog što smo mi već sve i zagazili. No ono generalno je što ta strategija predviđa i otvaranje jedno 200-tinjak novih hotela koji će izgraditi 15.000 novih jedinica, govorimo o razdoblju do 2020. godine. I isto tako predviđa i valorizira, rekao bih, kreira jedan novi vid smještaja koji je sada vrlo malo zastupljen kroz ovu flotu starih drvenih jedrenjaka, odnosno motornjaka, gdje se predviđa izgradnja jedne flote od 100-tinjak brodova koji će omogućiti i približiti taj proizvod otoka, tu jedinstvenu atrakciju koju Republika Hrvatska ima i kroz taj dio i kroz taj segment, dakle, tu mali obiteljski hoteli imaju itekakav značaj. Ministar je rekao kako moraju ulagati u kvalitetu, te gostima ostvariti sve želje. Potrebno je slušati povratne informacije i promijeniti sliku turizma da bude efektnija. Na kraju je dodao kako moramo očuvati kulturnu baštinu i zaštititi okoliš. U tome je budućnost razvoja atraktivnosti turizma i same destinacije.